Želim sve vas srdačno pozdravljati. I svakome od vas ovdje prisutnima se zahvaliti za vašu prisutnost, za čestitke. Čitamo u Svetom pismu, lijepo je biti i živjeti zajedno. Zaista lijepo je živjeti zajedno kao braća. I ovaj moment to dokazuje, da mi možemo živjeti lijepo, zajedno i kao braća. Bez obzira mnogim tim događajima s kojima se znamo suočiti, to uvijek moramo imati na umu. Zajednički smo braća, zajedno smo braća. I nemojmo dozvoliti, nemojmo dopustiti da ne živimo kao braća. Upravo Božić, radost Božića i poruka Božića je to. Taj malo dijete, to malo dijete iz Jaslica, iz Betlehema, darovano nam je kao brat. To je dar neba zemlji. Isus daruje na nama se. I zato smo obavezni i mi, po njegovom primjeru, darovat se jednom drugom. Pa budimo dar, božićni dar jednim drugima. Poruka Božića je ljubav. Sveti Ivan u svom evanđelju definiciju, najljepšu definiciju o Bogu je dao, Bog je ljubav. Ako svaki od nas počne o tome malo meditirati, reflektirati i shvatiti da zaista Bog je ljubav, onda svaki ćemo biti spremni živjeti zajedno u ljubavi. Ljubav je taj ključ koji otvara sva vrata, sva srca. Bez tog ključa teško je živjeti. Bez tog ključa uvijek će biti neprijateljstva između ljudi. Bez ljubavi. Zato nastavimo puno reflektirati na tome. Bog je ljubav. Moramo živjeti iz te ljubavi. Bog nam se daruje. Darujemo se jednim drugima. Poruka isto Božića je Isus donosi nam mir. Potrebno je živjeti u miru. A često puta mi, poput Rimljana, tumačimo taj mir. Jer stari Rimljani su bili rekli, ako počnete govoriti o miru, pripremite se za rat. Mi ne trebamo se pripremiti za rat, nego uvijek za mir. Ali taj mir ne možemo imati, ne možemo, o miru ne možemo nekome govoriti ako sami nemamo taj mir. Ako taj mir nije u nama. Zato, sad smo i na kraju jedne godine, građanske godine. Reflektirajmo malo kroz cijelu godinu koju ostavljamo iza nama, zaista koliko je tu mira bilo u nama. I da li smo imali što darovati drugima? Ako ne, nikada nije kasno pribaviti taj mir. Nikada nije kasno. Zato nastojimo zaista imati, posjedovati taj mir, da bismo imali što drugima darovati. Imajmo tu ljubav Isusovu, da imamo što drugima darovati. Imajmo radost neba, da možemo i drugima biti radost. Ovim riječima. Svakome od vas želim, osim dobrodošlice, vama koji slavite Božić, sretan Božić, vama koji ćete slaviti malo kasnije, sretan također Božić, a svima upravo želim taj Božji mir, radost i ljubav. A sada dozvolite, čast mi je i zahvalan sam za prisutnost ovdje Ekscelencije Joannikija, mitropolita Crnogorsko-Primorskog, tu s nama i želimo se zahvaliti. Ponavljam ono što sam rekao na početku, što čitamo u Svetom pismu, lijepo je biti i živjeti zajedno kao braća. Lijepo je biti zajedno. Tako da, evo, i također
i imamo Mojevića, pozdravljam i također i njemu ponavljam. Lijepo je biti i živjeti ovdje. Da budimo zajedno. I također i jevrijske zajednice. Lijepo je biti i živjeti zajedno. Budimo zajedno. Tako da, evo, mi moramo kao vjerski poglavari dati primjer i drugima.